Saborski zastupnik, iza kojeg je međutim i odvjetnička karijera, Peđa Grbin, moj sljedeći gost. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Za početak moramo naglasiti da mnogo toga u ovom slučaju mi ne možemo raspravljati i čini mi se da to mediji stalno naglašavaju, iako neki drugi akteri stalno pokušavaju uprijeti prstom upravo u novinare koji izvještavaju. Međutim, neke stvari ipak možemo reći. Za početak, po vama, ukupna ocjena reakcije sustava na ovaj događaj? Loša. Loša, jednom riječju, između ostalog i činjenica da ministar pravosuđa mora govoriti o ovom slučaju i objašnjavati što se dogodilo, pokazuje da su institucije barem u jednom dijelu zakazale. Sam ministar Bošnjaković, možda malo blaže nego jučer glasnogovornik suda, ali prst pokazuje prema medijima. Samo sekundu, ispričavam se, otićemo pred vladu, ako se ne varam, ministar Kujundžić daje izjavu. Vidite samo, očekujete li ovo što je gospodin Bandić učinio? Očekujete li vi da će on smoći hrabrosti kod koalicije, ili mislite da hoće? Bandić je prepametan i preozbiljan čovjek da bi se igrao s takvim stvarima. Dakle, Milan Bandić je čovjek koji 20 godina na političkoj sceni, on sigurno neće vući nikakve ishitrene poteze. Bog ljudi. Hvala. Vrlo kratka izjava Kujundžića, vratit ćemo se toj temi također nakratko na kraju razgovora, ali zadržimo se ipak na slučaju iz Zadra. Dakle, ministar govori o tome kako mediji potencijalno mogu naštetiti žrtvi, međutim imali smo situaciju u kojoj dakle prijatelji i rodbina osumnjičenih nastoje žrtvu prikazati maltene kao krivu za ono što je se dogodilo, a imamo i situaciju, postavila to kolegica na konferenciji za medije ministru Bošnjakoviću, imamo situaciju da u vrlo malome mjestu osumnjičeni šeću pored žrtve. Jedna i druga situacija mi se čine kao puno veća šteta za žrtvu od toga da mediji izvještavaju o onome što se događa. Sa jednom velikom rezervom koja proizlazi iz činjenice da nisam izvršio uvid u spis, pa mogu govoriti samo o onome što su u ovom predmetu iznijeli mediji, ali i glasnogovornik suda, ali i ministar pravosuđa, mogu reći da je hrvatski pravosudni sustav još jednom pokazao da ne shvaća da bi u modernom kaznenopravnom sustavu žrtve morale imati puno važnije mjesto nego što je to bilo do sada. Dakle, jedan moderan, uspješan kazneni sustav ne bi se trebao samo baviti retribucijom. Šta je retribucija? Retribucija je u stvari jedna društvena osuda, pa čak ako hoćete i odmazda za počinjeno kazneno djelo, već bi se trebao baviti zaštitom žrtve i brigom kako da se žrtveni život što je moguće prije vrati u normalu, odnosno u kakvu takvu normalu s obzirom na ono što je prošlo. Iz onoga što je govorio sudac koji je i glasnogovornik suda u Zadru, više nego jasno da je sudac koji je odlučivao o istražnom zatvoru osnovano sumnjao da je ovdje kazneno djelo počinjeno. Zašto? Jer da nije postojala sumnja da je kazneno djelo počinjeno, sudac ne bi smio odrediti niti mjere koje je odredio. A to su mjere zabrane pristupanja žrtvi i tako dalje. Međutim, bojim se da nije u dovoljnoj mjeri cijenio činjenicu da se ovdje radilo o produljenom kaznenom djelu, dakle kaznenom djelu koje je trajalo jedno određeno vremensko razdoblje, da se radilo o kaznenom djelu na štetu maloljetne osobe, djeteta od 15 godina, da se radilo o kaznenom djelu koje je pratio čitav niz drugih kaznenog djela. Znači, ovdje nije samo silovanje, ovdje je nanošenje tjelesnih ozljeda u pitanju, ovdje je ucjena, ovdje je prijetnja objavom snimki, ovdje je snimanje maloljetnika u seksualnom činu itd., što sve ukazuje na potrebu da se taj maloljetnik bolje zaštiti nego što je to bilo učinjeno u ovom slučaju. A ako su točne informacije koje sam danas imao prilike pročitati, a to je da se protiv barem dijela počinitelja vode postupci i za druga dijela, onda je jasno da će drugostupanjsko vijeće, kada bude odlučivalo o žalbi državnog odvjetništva, za kojim je izuzetno drago da je podnijeta i da je podnijeta brzo, imati pune ruke posla. Ako pročitate Istanbulsku konvenciju koju je Hrvatska ratificirala, ona svim državama koje su je usvojile nameće određene obveze upravo i prilikom vođenja kaznenog postupka istrage prema žrtvama nasilja,
a ovdje se radi svakako o nasilju, ovdje se radi o ženi, o djetetu koja je žrtva nasilja. Zaštita žrtve je u prvom planu, a prije svega zaštita, između ostalog, i od toga da ne mora svakog dana gledati osobe koje su na njenu štetu počinile ovako teško kazneno djelo. Like sam, ali informacija koja je u javnosti prisutna, a nije ju demantirao nakon što je s njom suočen ni glasnogovornik suda, da sama žrtva još nije ispitana. Ne bi li to trebao, gledajući neke druge primjere hrvatskog pravosuđa, biti također jedan od razloga da se zadrži osumnjičen u pritvoru? Ispitivanje svakog svjedoka, a žrtva je svjedok u kaznenom postupku, je jedan od razloga zbog kojih se izriče pritvor kako bi se spriječio utjecaj osumnjičenika na svjedoke. Dakle, to itekako može biti jedan od razloga za izricanje. Ja se ispričavam što govorim pritvor, ali kad sam studirao i poslije kad sam počeo raditi ono što se danas zove istražni zatvor, zvali smo pritvor, pa mi malo nekad mi lajci pobjegne. To redovito koristimo. Dakle, to je definitivno u samoj srži. Dakle, to je razlog za određivanje istražnog zatvora. Da. A to je bio razlog i za određivanje ovih mjera koje je sudac. Dakle, sudac smatra da postoji vrlo velika izvjesnost, jer ako ne postoji vrlo velika izvjesnost da je djelo počinjeno, onda ne možete ni ovakve mjere izricati. I sudac je smatrao da postoji opasnost da će utjecati na svjedoke. On se odlučio na ovu mjeru. To je doista u domeni suca da procijeni, a poslije drugostupanjskog vijeća da vidi da li je on dobro postupao prilikom procjene, ali to je nešto o čemu mi možemo raspravljati. Ona floskula, ja ću je tako namjerno nazvati, da se ne može raspravljati o nepravomoćnim odlukama je kriva. Javnost ima pravo o tome razgovarati, bez obzira što se radi o konkretnim slučajevima, ali upravo onako kao što ste rekli na početku, uz dužnu pažnju i prema žrtvi i prema činjenici da se ovdje ipak ne radi o nekome koje sa 100% sigurnošću možemo reći počinio kazneno djelo, nego samo osobi prema kojoj postoji visok stupanj vjerojatnosti. Kažete, brzo je reagiralo državno odvjetništvo žalbom, no koliko je to sve skupa brzo iz perspektive žrtve? Dakle, danas je tek podnesena. Nedovoljno. Odmah da vam odgovorim. Nedovoljno. Jer i plus toga iz izjave ministra da se iščitati da će se žaliti i to u onom vjerojatno najduljem mogućem roku koji ima na raspolaganju i obrana optuženih i na ove izrečene mjere, to znači da ovakav vakum u kojem je ta djevojčica pod dodatnim pritiskom može potrajati još jako dugo. S obzirom da se ipak radi o žalbi na mjere opreza, jedno od njih je i istražni zatvor, tu su rokovi izuzetno kratki. Mislim da je 2 dana rok za žalbu i nekoliko dana rok za donošenje odluke, tako da će to ići relativno brzo ako uspoređujemo sa nekim drugim postupcima. Ali ono što sam već rekao, kod toga stojim. Iz perspektive žrtve ovo je nedovoljno brzo. Dakle, mi još uvijek kaskamo za tim shvaćanjem da žrtva mora biti ona osoba koja je u središtu kaznenog postupka. Kazneni postupak mora biti daleko više usmjeren na zaštitu žrtve nego što je to bio do sada. Retribucija pada u drugi plan. Popravljanje, odnosno promjena ponašanja okrivljenika, kasnije osuđenika, pada u drugi plan. Zaštita žrtve, pomoć žrtvi da se suoči sa kaznenim djelom koje je počinjeno na njenu štetu, naknada štete toj žrtvi, naknada štete koja je kod nas jako vezana uz imovinsko stanje osuđenika, odnosno počinitelja kaznenog djela. U jako malo slučajeva država uskače kao u nekim drugim zemljama i pomaže žrtve nasilja. Dakle, jako puno imamo toga za napraviti i bojim se, opet ću se morati vratiti na tu Istanbulsku konvenciju, da je njena ratifikacija, to nam pokazuje ovaj slučaj, bila samo ratifikacija radi kako bi se neko mogao prikazivati u boljem svjetlu nego što stvarno jest. Jer ako mi nešto potpišemo, a poslije toga ne radimo na implementaciji, ovaj slučaj Daruvarac i još mnogi drugi slučajevi pokazuju da
da je tome nažalost doista tako, onda to nema svrhe. A nemojmo ratificirati nešto što nakon toga ne mislimo i ostvarivati. Još jedno pitanje je bilo upućeno danas ministru, pa je on ustvrdio da su to slučajevi koji se ne mogu uspoređivati, ali imamo slučaj Škaro koji je osumnjičen da je silovao punoljetnu osobu, on ostaje u pritvoru, ovdje je žrtva maloljetna, osumnjičenici za višestruko grupno silovanje su na slobodi s jedne strane. S druge strane imamo primjer mlađeg punoljetnika sa poteškoćama u razvoju iz splitskog područja koji je na kraju umro u zatvoru pod još uvijek nerazjašnjenim okolnostima uz brojne sumnje opet u odgovornost sustava. Tada nitko nije recimo propitivao njega kao također krivca za neko nedjelo. Da li je njemu prikladno ili neprikladno da bude u zatvoru? Dakle, svaki od tih slučajeva moramo gledati odvojeno. Ali ja postoji li ujednačenost ponašanja hrvatskog pravosuđa? Ja mislim da je slučaj Škaro primjer gdje je sud ispravno postupao. I ako ćemo povući paralelu sa ovim predmetom, onda naravno da će prvi zaključak biti da ovdje je trebalo postupiti na isti takav način i da ovdje je sud bio preblag, popustiv ili što god. Međutim, isto je tako činjenica da u ovom slučaju su i počinitelji, odnosno osobe koje se sumnjiče da su počinile kazneno djelo, ako se ne varam iz onog što sam pročitao u medijima, stariji maloljetnici i mlađi punoljetnici prema kojima se ipak po definiciji postupa puno blaže nego osobama koje su već u potpunosti u stanju shvatiti svoje postupanje. Kada govorimo o trećem slučaju, tamo je evidentno da se radilo o osobi koja je trebala zdravstvenu njegu, a ne boravak u zatvoru. Međutim, ponovno da se vratim samo još na trenutak na ovaj slučaj. Ako je doista točno ono što je navedeno u kaznenoj prijavi, a policija je očito smatrala da je, jer je policija ta koja je obavijestila državno odvjetništvo, onda se ovdje radi o kaznenom dijelu gdje jednim suhoparnim, strogo stručnim rječnikom su počinitelji pokazali izuzetnu upornost u činjenju tog dijela s obzirom na vrijeme u kojem je trajalo i bez obzira na životnu dobu. Mislim da je sud trebao to uzeti u obzir. A kad se vratimo na ono što je u samoj srži ovog cijelog slučaja, to je da se radi o osobama koje su iz manjeg mjesta, da se radi o činjenici i da je obitelj ovih okrivljenika napala verbalno, vidjeli smo i preko medija žrtvu kaznenog djela, da je očito iz njihovog postupanja da nema osude niti možebitnog ponašanja njihovog člana obitelji, onda se bojim da je ovdje počinjena jedna gruba greška i nadam se da će drugostupanjsko vijeće što je prije moguće ispraviti. Gospodine Grbin, hvala vam na gostovanju, hvala vam na komentaru ovog slučaja.